pomoći Dubrovnik foruma u grad stižu šefovi diplomacije te povjerenik Europske unije. Stigao i predsjednik vlade Andrej Plenković koji je prisustvovao i sjednici županijskog odbora HDZ-a. Julija Dragičević prati sjednicu i javlja se uživo u Dnevnik. Nakon čak dva javna apela ogorčenih stanovnika Mokošice kojima su pokušali zaustaviti devastaciju, betoniran je još jedan dio rive u Staroj Mokošici. Iz vodovoda danas ne odgovaraju na pozive, a gradska uprava i dalje o svemu šuti. Više od 800 ljudi odazvalo se cijepljenju u Gospinom polju. Čekalo se u redu od ranih jutarnjih sati, a zbog vrućine i visokih temperatura ljudi padali i u nesvijest. Pratimo sastanak Davor Šuker ili Marijan Kustić. Donosimo odgovor na pitanje koga će podržati Županijski nogometni savez na čelu Hrvatskog nogometnog saveza. Uživo se javljamo s terena. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku. Uoči Dubrovnik foruma u Dubrovnik stižu šefovi diplomacije te povjerenik Europske unije. U Dubrovnik je stigao i predsjednik vlade Andrej Plenković koji je prisustvovao i sjednici Županijskog odbora HDZ-a koja je završila prije nekih pola sata. Sjednicu je pratila Julija Dragičević. Julija, koji su glavni zaključci? Pa Danijela, lijepi pozdrav tebi i naravno svim gledateljima Dnevnika Dubrovačke televizije. Prije nešto manje od 10 minuta predsjednik vlade i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković ovdje je završio sa izjavama za medije. Za početak osvrnut ću se na činjenicu da smo predsjednika vlade pitali kako komentira izjave Mata Frankovića koji je tražio restrikcije za osobe koje se ne žele cijepiti. Premijer je jasno poručio kako oni ne mogu cijepljenje uvesti kao oba. Da o tome nema ni riječi, a onda je naravno stranačkog kolegu i saborskog zastupnika dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića pokušao nekako ono stranački kolegijalno izvući rekavši kako Dubrovnik zapravo je turistička meka i da je gradonačelnik sigurno to radio u dobroj vjeri. Jednako tako zanimljiva je činjenica kako smo ovdje čekajući da sjednica županijskog odbora završi čuli neke povišene tonove, na to se nisu htjeli osvrtati, ali Branko Bačić još uvijek aktualni predsjednik županijskog HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije, potvrdio je kako se on za to mjesto ponovno neće kandidirati i kako traže neka nova, kako je on kazao, mlada lica kojih u županijskom HDZ-u tvrdi Branko Bačić ima jako, jako puno. Pitali smo ga je li istina kako će taj novi predsjednik vjerojatno biti iz ovog Dubrovačkog HDZ-a. On se smijehnuo i kazao kako će to izabrati članovi Hrvatske demokratske zajednice. Jednako tako kao što si spomenula, večeras će zapravo službeno se otvoriti velika međunarodna konferencija Dubrovnik forum na temu upravo utjecaja ove pandemije koronavirusa i na globalno gospodarstvo i na globalne političke odnose. Dubrovnik je tako u ova dva dana zapravo prava ona i kulturna, ali i politička meka Republike Hrvatske. Na Dubrovnik forum, čuli ste cijenjeni gledatelji uvodno, stigao je evo predsjednik vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, stiže tu i glavna tajnica Vijeća Europe Marija Pejčinović-Burić, stiže tu desetak ministara vanjskih poslova iz cijele Europe, stižu i određeni povjerenici, naravno tu je i Dubravka Šuica, potpredsjednica Europske komisije i ona je danas ovdje nazočila sjednici županijskog odbora. Uz nju nazočilo i troje ministara u hrvatskoj vladi, to su Nina Obuljen Koržinek, Tomislav Ćorić i Goran Grlić Radman, šef hrvatske diplomacije. Mi ćemo svakako popratiti sva ova događanja, vrlo važna za Europu, Hrvatsku i naravno za Dubrovnik. Toliko od nas ovdje. Danijela, vraćamo se tebi. Hvala ti, Julija, na ovom javljanju. A nastavlja se i dalje devastacija obalnog dijela Stare Mokošice. Kako javljaju ogorčeni stanovnici, betoniran je još jedan dio rive i to nakon dva javna apela upućena vodovodu i gradu Dubrovniku, kojima su mještani, kažu, pokušali spriječiti devastaciju. Kamere Dubrovačke televizije i danas su bile na licu mjesta.
Devastacija zaštićenog krajobraza i betonizacija poručuju ogorčeni stanovnici Mokošice i dalje se nastavlja. I nakon što su uputili čak dva javna apela i to direktoru vodovoda Lukši Matošiću i dubrovačkom gradonačelniku, dijaloga poručuju još uvijek nema. Tomu najbolje svjedoči činjenica da dubrovački gradonačelnik Mato Franković na apel stanovnika nije niti odgovorio, a da je direktor Lukša Matošić odgovornost prebacio na same građane. A razmjeri devastacije, poručuju ogorčeni mještani, svaki dan su sve veći i veći. Ono gdje prije svega par dana stajao stari kamen, sada stoji beton. Stanovnici poručuju kako betonizaciji izgleda nema kraja. Upravo ovaj dio rive, kažu stanovnici, betoniran je prije svega nekoliko dana i dokaz je to, kažu, da sluha nema. Pitaju se koliko će još javnih apela biti potrebno da nadležni reagiraju ili će svi pred ovim, kako kažu, zatvarati oči. A stanovnici se pitaju hoće li i jedan dio tog zaštićenog područja preživjeti ovakvu devastaciju. Direktor vodovoda Lukša Matošić kao izliku za betonizaciju naveo je oronulo stanje postojeće rive. Međutim, stanovnici poručuju kako sada strahuju da će se jedini preostali netaknuti dijelovi rive, koji na oko nemaju nikakva oštećenja, također betonirati. Za ponovni komentar kontaktirali smo direktora vodovoda Dubrovnik Lukšu Matošića. Međutim, on na naše pozive danas nije odgovarao. A zavjet šutnje i kod aktualne gradske uprave, županijske lučke uprave, te svih onih čija je dužnost javnosti odgovoriti na brojna neodgovorena pitanja. Više od 800 ljudi odazvalo se današnjem masovnijem cijepljenju protiv koronavirusa u Gospinom polju. Odaziv je to, kažu iz Zavoda za javno zdravstvo, koji ih veseli. Pojedinci su u redovima čekali i više sati usprkos suncu i visokim temperaturama. U Gospinom polju održano je još jedno cijepljenje protiv koronavirusa i to bez prethodne najave. Od ranog jutra ispred dvorane dugi redovi. Koji su, kako su sati odmicali, bili sve dulji i dulji. Naravno da nas veseli, jer još uvijek ima velik broj građana naših koji nisu cijepljeni, tako da veseli interes. Evo, mi ćemo naravno i dalje organizirati i biti na usluzi. A iako je cijepljenje trebalo trajati do 12 sati, zbog velikog odaziva ostalo se i dulje, a neki su u redu čekali i više sati. Ipak Dubrovčani poručuju kako ih je takav odaziv ugodno iznenadio. Ja sam pozitivno iznenađena i što je veliki odaziv i drago mi je zbog toga. Lijepo je vidjeti da veliki broj građana se javlja, da ipak imamo neku sigurnost za nas mlade i za njih starija i za djecu našu. Ma, sad sam presretna. Upravo zbog toga što sam sigurna i za druge i za sebe. Eto, to je najvažnije. Pa je da u redu, samo možda je malo nastala gužva. Su možda trebali. Nas niko nije zvao, pa smo došli samo inicijativno da to obavimo. A iz Zavoda za javno zdravstvo još jednom upućuju apel svima onima koji se na cijepljenje još uvijek nisu odvažili. Apsolutno, mislim da je cijepljenje jedno vrhunsko medicinsko dostignuće, spasilo milijune života do sada, već i sada s ovim cijepljenjima smo spasili jako puno života, tako da vjerujem da će naši sugrađani to prepoznati. Današnjem se cijepljenju prema dostupnim informacijama odazvalo više od 800 sugrađana, a izgledno je kako će se za sljedeće masovnije cijepljenje tražiti druga, adekvatna lokacija, kako se u dugim redovima ne bi stajalo na suncu i velikim vrućinama. A upravo zbog čekanja u redu i po nekoliko sati na ovim vrućinama, ljudi su u Gospinom polju padali i u nesvijest. Više o svemu rekao nam je ravnatelj Doma zdravlja Dubrovnik Branko Bazdan. Negdje oko 4-5 ljudi je kolabiralo dok su čekali na cijepljenje, a u dvorani je dvoje ljudi kolabiralo danas. Evo, to je možda
trebamo sa stožerom vidjeti za malo poboljšanje organizacije cijepljenja, s obzirom da su uvjeti u dvorani više nemogući, s obzirom da ima negdje preko 40 stupnjeva Celzijusa i za cijepitelje i za one koji se cijepe. Dakle, to smo u razgovoru sa ravnateljem studentskog doma. Mislim da ćemo od idućeg tjedna preseliti cijepljenje u dvoranu studentskog doma. Međutim, to će biti poboljšanje za ljude koji cijepe, dakle za cijepitelje i za one koji budu cijepljeni. Međutim, treba poraditi na poboljšanju uvjeta za ljude koji čekaju u redu, te i organiziranjem hitne, po meni, dijeljenja vode, suncobrana, ali evo, to ćemo sve razgovarati na idućem stožeru i dati te prijedloge, pa mi iz Doma zdravlja. U Primorsko-goranskoj županiji uvodi se zabrana održavanje svih javnih okupljanja s više od 20 osoba. U našoj županiji takva se situacija uskoro ne bi trebala dogoditi, bar ako i suditi prema informacijama iz stožera civilne zaštite. Ističu kako zato nema potrebe niti se u tom smjeru razmišlja, jer brojke su zadovoljavajuće. Ograničenja osim za osobe s COVID potvrdama, scenarij je to koji je na neki način očekivan s obzirom na sve veći broj turista, ali rast broja oboljelih u pojedinim županijama. Za sad su strože mjere samo u Primorsko-goranskoj, dok se u našoj, najjužnjoj, za sad takva opcija ne razmatra. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije u ovom trenutku ne razmišlja o predlaganju mjera koje bi bile strože u odnosu na mjere koje su na snazi odlukama Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. A brojke kažu sljedeće. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji novo zaraženih je 9, od toga je 6 osoba iz Dubrovnika, 2 iz Zažablja i 1 iz Ploča. U bolnici je hospitalizirano 5 pozitivnih na COVID. U samoizolaciji je 207 osoba. I dalje se veliki broj ljudi testira, obrađena su 553 uzorka, s time da treba dodati da se ovih dana testiraju i svi sudionici Dubrovnik foruma, kao i policijski službenici koji osiguravaju takav događaj. Iako je situacija stabilna, i stožera ne isključuju mogućnost uvođenja strožih mjera. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije svakodnevno prati epidemiološku situaciju u suradnji s nadležnim zdravstvenim tijelima, kao što je to bilo i dosad, te ćemo, ukoliko bude potrebe, i reagirati kao što se to činilo i prije, primjerice pri porastu broja novooboljelih na neretvanskom području ili području općine Orebić. A s obzirom na to da u našu županiju stiže sve veći broj turista i da se samim time povećava mogućnost širenja zaraze, zanimalo nas je i razmatraju li se u tom slučaju strože mjere i do koje brojke broj zaraženih mora doći da bi se takve mjere provele. Iz stožera su u odgovoru na to pitanje samo poručili kako je cijepljenje najbolji način sprječavanja širenja zaraze i garancija uspješne turističke sezone i našeg gospodarstva. Opća bolnica Dubrovnik sklopila je petogodišnji ugovor o suradnji s tvrtkom Renesansa u vrijednosti od 1,8 milijuna kuna. Riječ je o donaciji ruskog poduzetnika koji obnavlja vilu Auroru u Trstenom i odmaralište na Jakljanu, a novac će se utrošiti na nabavku najmodernije medicinske opreme te za dodatnu edukaciju i stručno usavršavanje liječnika Dubrovačke bolnice. Poduzetnik Mihajl Šelkov ozbiljno ulaže na dubrovačkom području, pa je osim renovacije nekretnina odlučio donirati i opću bolnicu Dubrovnik. U ime njegove tvrtke Renesansa, direktorica Doroteja Ivanko potpisala je s ravnateljem Dubrovačke bolnice Marijom Bekićem ugovor kojim se ova tvrtka obvezuje na godišnje donacije bolnici u iznosu nešto većem od 370 tisuća kuna. Prvom vrijednom donacijom opremit će se odjel za ginekologiju i opstetriciju kako bi oporavak rodilja i prvi trenuci s njihovim bebama bili što bolji i ugodniji. Ovo stanje koje mi imamo, izvrsnu bolnicu na izvrsnoj poziciji, ali
to je napravljeno sve što postoji od 84. Prema tome, znači, dolazi kraju i klimatizacija i svi ti otvori, sve to što je bilo. Donacija nam je na opremanju odjela za ginekologiju opće bolnice Dubrovnik i ginekoloških soba i hodnika i stacionarnih prostora i prostora za porođaj trudnica, dakle kompletnom odjelu sa svim njegovim pripadajućom opremom. Ove je godine prioritet odjel za ginekologiju, ali radi se i na drugim projektima. Uskoro se završava i dnevna bolnica u Metkoviću, dakle rade se ozbiljni građevinski zahvati, potpisani ugovor za izradu projektne dokumentacije za potrebe obnove energetske učinkovitosti opće bolnice Dubrovnik. Direktorica tvrtke Renesansa objasnila je koji je glavni cilj njihove donacije. Jednostavno smatramo da je u nekom kontekstu daljnjeg jačanja turističke ponude ove regije izuzetno važno da postoji određena ustanova koja je sposobna pružiti visoko kvalitetnu medicinsku uslugu ne samo lokalnom stanovništvu, već i posjetiteljima koji dolaze u Dubrovnik. Da smo upravo, znači, jako ponosni na ovu suradnju koju smo uspjeli ostvariti sa općom bolnicom Dubrovnik, jer smatramo kako se upravo ona, naravno između ostalo, kako se upravo njome popularizira medicinska struka među mlađim naraštajima. Bekić je najavio da će opća bolnica Dubrovnik unutar sljedećih 5 godina postati jedna od najsuvremenije opremljenih zdravstvenih objekata. Do sad je utrošeno nešto više od 1,5 milijuna kuna, a planirano je dodatnih 800 tisuća. Riječ je o iznosima koje je Županijska turistička zajednica uložila, to jest planira uložiti u oglašavanje. Iako stalno zazivamo britanske goste i avionske su linije krenule, promocija na tom tržištu još nije niti započela. Mate Rimac učinio je više za Dubrovnik i Županiju nego turističke zajednice koje su za to plaćene. Često se posljednjih dana može čuti ta rečenica, pa smo provjerili kakvo je stanje s brojkama i što rade u turističkim zajednicama, konkretno u turističkoj zajednici Dubrovačko-neretvanske županije. S obzirom kako direktor te turističke zajednice Vladimir Bakić uporno izbjegava kamere Dubrovačke televizije pravdajući se gužvom, poslali smo im upit. Zanimalo nas je koje su se promotivne aktivnosti na kojim tržištima od početka ove godine provodile. U njihovom odgovoru stoji: Turistička zajednica Dubrovačko-neretvanske županije oglašava turističku ponudu odredišta u našoj županiji na tržištima Slovenije, Češke, Poljske, Francuske, Njemačke, Austrije i Hrvatske. A zato je namjenu stoji u odgovoru utrošeno 1,6 milijuna kuna. Riječ je o oglašavanju u elektronskim medijima, a dalje u odgovoru pojašnjavaju i detalje. Kampanje su postavljene geolokacijski i to u formatima banera, advertorijala, PR članaka i TV spota. Posljednjih nekoliko godina britansko je tržište najvažnije za Hrvatsku jer većina turista dolazi upravo iz te države. Prošle godine upravo odluka britanske vlade o zatvaranju bila veliki šok za Dubrovnik, jer znalo se da je s time sezona koja nije ni počela praktički završena. No iz županijske turističke zajednice još se tamo nisu niti počeli oglašavati. Opravdavaju se tamošnjim mjerama i najavljuju kako će to učiniti uskoro. Kad je to uskoro, ostaje nepoznanica. S obzirom da je vlada Ujedinjenog kraljevstva donijela odluku da od 19. srpnja 10-dnevna samoizolacija po povratku iz narančastih zona više neće biti obavezna za one državljane Ujedinjenog kraljevstva koji su cijepljeni s 2 doze, započet ćemo s oglašavanjem i na tržištu Ujedinjenog kraljevstva. Planirani iznos oglašavanja je 800 tisuća kuna. Iz županijske turističke zajednice više su puta govorili kako imaju ograničena sredstva na raspolaganju, pa tu možda leži potencijalno objašnjenje ove odgode aktivnosti na britanskom tržištu. No postavlja se logično pitanje, zašto se nije uložilo bar nešto u promociju, nego se čekala sredina srpnja za takvo nešto? Britanci su vjerni dubrovački gosti, no u promociju i oglašavanje ulaže se s razlogom. Brojke na kraju ljeta pokazat će je li se čekanje s oglašavanjem ipak isplatilo. I
stigli smo do sporta. Prije nekoliko trenutaka završen je sastanak izvršnog odbora Županijskog nogometnog saveza na temu izglasavanja podrške kandidaturi Marijana Kustića za predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza. Kolega Davor Lopin zna više detalja. Davore, je li Marijan Kustić dobio potreban broj glasova? Evo, upravo će nam na to pitanje odgovoriti predsjednik Županijskog nogometnog saveza, gospodin Blaž Pezo, je li Marijan Kustić dobio potreban broj glasova, to jest je li naš Županijski savez odobrio njegovu kandidaturu. Tako je, evo, gospodin Marijan Kustić, koji nas ujedno i pozdravi i pristao u samom izvršnom odboru, dobio je podršku svih prisutnih članova izvršnog odbora Županijskog nogometnog saveza. Mi smo 19. po redu nogometni savez koji je dao podršku njegovoj kandidaturi i po svemu sudeći Marijan Kustić je jedini kandidat za novog predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza. Zašto ste se baš odlučili dati potporu Marijanu Kustiću? Pa gospodin Marijan Kustić je protekle 3,5-4 godine skoro bio direktor saveza. Praktično je to osoba s kojom smo razgovarali, s kojom smo rješavali sve probleme koje smo imali u radu našeg saveza sa središnjim savezom. To je osoba koja mi je pomogla u svim ovim infrastrukturnim projektima koje smo na području naše županije ostvarili. Prvenstveno ulaganje u umjetnu travu, u igrališta, prvenstveno za rad sa djecom, za rad sa najmlađima i mislim da smo tu napravili jedan veliki iskorak naprijed, jer situacija koju smo imali prije 4 godine u našoj županiji je bila praktično nikakva i mi smo kao savez prije 4 godine izrazili nezadovoljstvo suradnjom sa središnjim savezom, sa tadašnjim predsjednikom Šukerom i evo sada ovaj put možemo ipak konstatirati da je ta suradnja bolja, da smo napravili određeni korak naprijed. Da imamo ipak su ti određeni koraci napravljeni, evo u Konavlima, u Čilipima, umjetna trava, župa, Dubrovačka, pola milijuna kuna, ipak ste se odlučili za Kustića. Pa naravno, to je stvar kontinuiteta rada. Mislimo da je taj rad koji on s nama proveo ove 3 godine dobar. Nadamo se da će tako suradnja se nastaviti u buduće, da će biti još umjetnih trava ko što je u Čilipima. Ko što je možda gospodin Kustić već nešto obećao za Dubrovnik, županiju, općanito? A imamo jedan projekt koji je još u tijeku, to je projekt u Orebiću, gdje zajedno sa lokalnom upravom imamo tamo redefiniranje travnjaka u Orebiću. Pomagali smo, osim ovih što ste vi nabrojili, i pomogli povratku Sokola u njegov dom. Imamo nekakve projekte u Gabrilima, u Metkoviću, završetak terena s umjetnom travom u Pločama. Sad nekakve i otočki klubovi su se malo aktivirali, tako da će biti sigurno podrška i prema njima. Nastavljamo s tom suradnjom. Evo, gospodin Kustić je s Paga, pa na određeni način poznaje probleme ove naše županije, njeznu specifičnost. Imamo puno otočkih klubova, lige nas igraju i klubovi sa kopna i klubovi sa otoka. Tu su opet nekakvi dodatni troškovi trajekta, prijevoza. Ima razumijevanje za to i u tom kontekstu nam je i u budućem radu obećao suradnju i pomoć. Iako još preostaju 2 županije, 2 glasa koja će sigurno ići Marijanu Kustiću, odluka je u Zagrebu za točno 20 dana. Što to znači, jer se možda već neki detalji znaju, što će biti s gospodinom Ilom Topuzovićem koji je član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza? Pa gospodin Topuzović je bio, znači, među prvim suradnicima gospodina Kustića u ovom proteklom mandatu kao član izvršnog odbora. Mi smo ga na tu poziciju kandidirali i na novi mandat. Nadamo se da će on biti izabran, jer nema svaki županijski savez svoga predstavnika u izvršnom odboru. Mislimo da je ta njihova suradnja bila dobra, prvo na dobrobit nogometa u našoj županiji. Nadam se da će, kažem, gospodin Topuzović i dalje ostati najbliži suradnik gospodina Kustića i da ćemo u tom smislu sve to biti na dobrobit nogometa u našoj županiji. Gospodine Pezo, hvala vam puno. Hvala vama i vašim gledateljima. Evo, poštovani gledatelji, dobili smo ekskluzivnu informaciju. Dakle, Županijski nogometni savez je glasao za kandidaturu Marijana Kustića za novog predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza. Evo, toliko, to su ove najvažnije nogometne informacije. Danijela, vraćamo se tebi. Hvala, Davore, i tebi i tvome gostu. Ukupno 16 prijavljenih posada, 40 veslačica i veslača nastupit će na 4. regati Kupa Dalmacije koja se održava u Kaštel Kambelovcu. Uoči posljednjeg treninga kamere Dubrovačke televizije snimile su dojmove i očekivanja članova veslačkog kluba Neptun. Prije nešto manje od 2 mjeseca na 3. regati Kupa Dalmacije koja se održala u Makarskoj, članovi Neptuna osvojili su ukupno 7 medalja. U posljednje vrijeme veslačice i veslači iznimno aktivni na treningu i natjecanjima, a pred našim kamerama ističu.
Treniramo 6 puta tjedno, svako jutro 6:30 i zadovoljni smo. Uvjeti nisu baš najbolji, ali snađimo se. Pa na idućoj regati očekujemo što bolji rezultat, ali ovo je regata Kupa Dalmacije, pa nema baš previše ženske konkurencije. Očekujemo da se u konkurenciji klubova izborimo za 3. i 4. mjesto tu sa gusarašima i ostalim većim klubovima u Hrvatskoj, a mi za sebe očekujemo sigurno 1. mjesto u Skifu i Dubelu za seniore. Tajnik kluba ističe kako će u fokusu biti nastupi lakih seniora i juniora, te nastupi kadeta i škole veslanja. Imaćemo 2 četverca Jole Gig za kadete A, kadete B, bit će tu i Dubela, bit će tu i Skifova, tako da vjerujemo da će ukupno 32 trke i Neptun imati što reći u toj konkurenciji. Osim priprema za Kup Dalmacije koji je sutra, veslači Neptuna u proteklih nekoliko tjedana bili su na raznim natjecanjima gdje su ostvarili zapažene rezultate. Za istaknuti je nastupe u Zagrebu i Sloveniji. Prošli tjedan sam cijeli bio na priprema na Peruči sa posadom gusara. Falio im je jedan veslač, pa su zvali mene da im pomognem, zato što je bila regata u Zagrebu, Croatia Open, na kojoj se zapravo gledalo ko će moći ići na svjetsko prvenstvo. Bili smo na kraju 3. pa se nismo baš uspjeli kvalificirati. Bilo je dobro, moglo je uvijek bolje. Mi smo zadovoljni, trener isto zadovoljan, ali sad se spravno za državno i vele će biti bolje. Što očekuješ na državno? Zlato. Pa u Sloveniji smo bili 5. u finalu A. Zadovoljni smo, to je prvo naše međunarodno natjecanje. Bilo je dosta konkurencije, bili su Austrijanci, Turci, Srbi, Slovenci. Dobro smo se držali s obzirom kakva je bila teška konkurencija. Nakon 3 održane regate Kupa Dalmacije, veslački klub Neptun trenutačno je 4. u konkurenciji 11 klubova. Tenis klub Raguza domaćin je jubilarnog 10. turnira Dalmatinske regije za uzrast do 10 godina. Na tenis terenima u Gospinom polju nastupit će više od 50 natjecatelja. Nastupa rekordan broj naših igrača. 12 igrača iz tenis kluba Raguza, 2-3 iz tenis kluba Župa, 3-4 iz tenis kluba Dubrovnik, tako da će sigurno biti 10 djece iz Dubrovnika. To je uvod u naš turnir Dubrovnik Dud Bowl, tako da će neki od igrača koji tu budu nastupali, međunarodni igrači koji budu nastupali iz Japana, iz nekih drugih država, će nastupiti na Dud Bowl turniru do 11 godina sljedeći. O vremenu u danima pred nama za nekoliko trenutaka u vremenskoj prognozi. Pretežno sunčano na kopnu, povremeno umjerena na oblaka. Više će oblaka biti u Slavoniji i Baranji gdje će mjestimice pasti malo kiše, a popodne su lokalno jači razvoj oblaka te pljuskovi mogući i u unutrašnjosti Dalmacije. Vjetar slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar. U noći i ujutro bura, podno velebita i jaka. Najniža temperatura zraka od uglavnom između 15 i 20, na Jadranu 20 i 25, a najviše od 28 do 33 Celzijeva stupnja. U županiji prevladavat će sunčano vrijeme u slabo do umjereno jugo, more malo do umjereno valovito, a njegova je temperatura oko 26 stupnjeva. U slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar i dalje će biti vruće, a i noć će biti ponegdje vrlo topla, ne baš ugodna za spavanje. U gradu slične vremenske prilike, tijekom dana sunčano, ujutro slabo jugo, koji će u popodnevnim satima okrenuti na slab do umjeren zapadni vjetar. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 29 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu pretežno sunčano te za vikend također malo manje vruće. Na sjevernom dijelu u subotu će puhati umjerena i jaka bura, koja će do kraja dana oslabjeti, a zatim uglavnom slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Biometeorološke prilike će u većem dijelu zemlje biti povoljne.
Većina ljudi će se osjećati dobro i ne bi trebala imati većih poteškoća uzrokovanih vremenom. U Dalmaciji na krajnjem jugu Hrvatske zbog umjerene opasnosti od toplinskog vala, uglavnom zbog visokih noćnih temperatura zraka, utjecaj vremena će biti nepovoljniji. Kroničnim bolesnicima, osobito srčanim i onima s kardiovaskularnim tegobama, savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora. Osjetljivim skupinama meteoropata, ali i ostalima savjetujemo laganu prehranu uz dovoljno tekućine te zaštitu od vrlo visokog indeksa UV zračenja. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, pratili ste središnju informativnu emisiju Dnevnik. Do sutra, lijep pozdrav!